Poštovani, dobrodošli, počinju vijesti. Regionalni distribucijski centar Osječko-baranjske županije za voće i povrće bit će izgrađen do jeseni, potvrdio je u obilasku gradilišta Osječko-baranjski župan. Rashladni kapacitet hladnjače je 2910 tona, raspoređeno u 23 rashladne komore. Za ekološke proizvode osigurano je 7 komora s ULO režimom hlađenja, a za konvencionalnu proizvodnju planirani kapacitet rashladnih komora je 2220 tona, raspoređeno u 16 komora. U objektu će biti smještene linije za sortiranje i pakiranje voća i povrća, te fizički odvojene linije za ekološke proizvode od linija za konvencionalnu proizvodnju, kao i linije za proizvodnju soka. Ukupna površina cijelog objekta je 8182 četvorna metra, a vrijednost radova na izgradnji RDC-a je oko 107 milijuna kuna. U Vukovaru je održana konferencija zajednice povratnika Hrvatskog Podunavlja. Govorilo se o pitanjima koja su, prema mišljenju predstavnika zajednice, neriješena do danas. Istaknuto je kako proces mirne reintegracije nije završen, da nisu uspostavljeni svi ciljevi, da se demografija na nekad okupiranim područjima nije oporavila, a i da je suživot kompliciran. Pitanje ratne štete tematizirano je kroz prava i legitimna očekivanja hrvatskih povratnika, odnosno bivših logoraša, a poslana je i poruka kako ratni zločini ne zastarijevaju. Zaključci će biti proslijeđeni i Ministarstvu hrvatskih branitelja. Unikom je nedavno počeo s prodajom visokokvalitetnog komposta koji nastaje u kompostani u Podravlju, no uvidjeli su i kako su građani zainteresirani za gnojidbu travnjaka. Kako je kompost prejak i može oštetiti travu, počeli su s proizvodnjom mješavine koju se s perforiranim valjkom može naručiti na kućnu adresu, nakon čega dostavljaju i valjak i 400 kg kompostne mješavine za 200 kuna. Po završetku korištenja Unikom valjak prevozi do idućeg naručitelja. Program obilježavanja Dana grada Belišća priključili su se i polaznici dječjeg vrtića Maslačak. Izveli su prigodni program pod nazivom Gradu za rođendan, kojim su uljepšali 138. rođendan Belišća. U programu je sudjelovalo 160 mališana pod vodstvom 12 odgojiteljica. Mališani vrtića Maslačak već su od 2. do 6. svibnja održali svoj tjedan dječje kreativnosti, također u okviru programa obilježavanja Dana grada Belišća. Nakon 13 uzastopnih premijer ligaških sezona, košarkaški klub Vrijednosnica Osijek ispao je u prvu hrvatsku ligu, dakle u drugi razred nacionalnog klubskog natjecanja. Osječki su košarkaši poraženi u zadnjem 10. kolu lige za ostanak od riječkog Škrljeva rezultatom 73-82, te ostali na začelju poretka, što znači izravno ispadanje iz premijer lige. Osječani su se nadali izboriti barem dodatne kvalifikacije za ostanak, ali previše su toga propustili u ranjem dijelu prvenstva, a to su prvenstveno porazi na domaćem parketu od izravnih suparnika iz Donjeg doma, primjerice od Zaboka, dva put Šibenika te Zagrebačkog Furnira. Od 16 domaćih utakmica brokeri su ih izgubili čak 11, najviše od svih. Stoga je jasno da je gubitak bodova na domaćem terenu jedan od glavnih razloga što se nije uspjela izboriti 14. uzastopna premijerligaška sezona. Vrijeme sutra prevladavat će sunčano te vrlo toplo i vruće vrijeme, puhat će slab do umjeren jugozapadni vjetar. Jutarnja temperatura u Slavoniji kretat će se oko 13 stupnjeva, a maksimalna dnevna do 30 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima, o svemu opširnije pogledajte u Dnevniku 18. Do tada, ugodan vam poslijepodne.